gdje je župan Dekanić izazvao prometnu nesreću u alkoholiziranom stanju. To bi samo po sebi bilo problematično, ali još gora je stvar što je on zapravo izveo određenu prevaru, dakle da on nije taj koji je vozač, nego je u tom periodu od same nesreće kroz nekakvih 15 minuta pozvao svog prijatelja koji se policiji predstavio kao vozač. Pitanje je li policija asistirala u cjelokupnoj toj prevari. Znamo da često vrh policije i sami načelnici su pod utjecajem politike. Sjetite se ovog slučaja u Zadru gdje su zapravo podigli kaznenu prijavu protiv umirovljenika koji je rekao da Plenkovića treba dočekati s jajima. Smiješna stvar, na kraju su sudovi to srušili, ali evo policija je reagirala na to. Tako da evo želimo da se ovdje ispitaju sve okolnosti i da župan Dekanić napravi jedino što je moralno, a to je da da ostavku. Jutro se drugi puta župan Dekanić obratio javnosti ni više ni manje nego priopćenjem, navodeći da odbija dati ostavku, što je ujedno i sramotan čin s obzirom da je on počinio, odnosno slupao službeno vozilo koje se financira javnim novcem, odnosno novcem naših građana. Ne postoje, odnosno nije provedena istraga kako treba, postoje snimke, postoje izjave sumještana koji govore da je on taj koji je upravljao autom. S obzirom na sve određene okolnosti i činjenice, možemo zaključiti da župan Dekanić, odnosno možemo izvesti presumpciju da je župan Dekanić počinio samu nesreću, da je upravlja u teško alkoholiziranom stanju službenim vozilom koje je teško slupao, uništio tuđu imovinu i na taj način uz asistenciju nadležne policijske uprave se sebe osigurao da iskazi idu njemu u prilog. Zatražila sam prva od župana Dekanića u našoj županiji da jasno objasni svima nama, građanima te županije, zašto se u kasnim satima upravljalo službenim vozilom, zašto je po njegovim navodima upravljala neovlaštena osoba koja je ujedno njegov prijatelj koji je 2015. godine bio osuđen za kazneno djelo jer je čovjeka izbao nožem. Vrlo vjerojatno postoje određena dugovanja zbog čega je ta osoba morala doći pri pomoći županu Dekaniću zbog svih okolnosti nerazješenih. S obzirom da župan kao odgovorna osoba nije stao pred javnost odmah to jutro i objasnio javnosti što se dogodilo, vrlo je izgledno da je on glavni i odgovorni za cjelokupnu nesreću, što je veliki incident jer se u razvijenim demokracijama za manje stvari daju ostavke na odgovorne funkcije, a on se ponaša ni više ni manje, mogla bi reći, kao malo dijete koje se skriva, koje šuti i ne želi se kao odrastao i odgovoran čovjek suočiti sa nizom pitanja koje su postavili građani i tražimo od njega ovim povodom da da ostavku na mjesto župana.